Šokantna i bizarna vijest izašla je prije par dana, samo tjedan dana nakon što su izašle studije o lijeku koji produžuje život i vraća godine unazad. Ovaj čovjek, direktor te firme koja je to uspjela, je preminuo. O čemu se radi? Telemir je kompanija koja je izmislila navodno eliksir za život i nevjerojatan lijek koji vraća godine unazad i značajno produžuje život pacijenata. Studije su pokazale da je na ovom psu koji je imao terminalni rak ovaj lijek pokazao svoju nevjerojatnu učinkovitost i napravio nešto fantastično i što ljudi nisu mogli vjerovati. Dakle, ovaj pas ima 12 godina i bio je u zadnjoj toj terminalnoj fazi raka. Njegova vlasnica je rekla da se nije mogao ni ustati, da je samo ležao, nije se igrao, više nije htio ni izlaziti vani, ni jest. Nakon toga, samo par dana nakon uzimanja ovog lijeka, psu kao da ništa nije bilo i ponaša se kao mladić i staje na noge. Ovi ljudi koji su izmislili ovaj lijek, dakle ono što je meni prečudno, dakle radi se o samo par dana nakon što je direktor ove kompanije preminuo, odmah nakon lansiranja lijeka, čak 3 njegova zamjenika, dakle direktora, su odbile tu funkciju izvršnog direktora. Dakle, nakon njega nitko od njih nije htio biti direktor, u prijevodu nitko nije htio nastaviti sa ovakvim radom. Pitam vas zašto? Inače, telomere su vam krajevi kromosoma po kojima se određuje životni vijek, to jest onoliko koliko ćete dugo živjeti. Ako su kratki, živjet ćete kraće, ako su dugi, živjet ćete duže, a ovaj lijek je upravo produživao te telomere, što je zapravo fascinantno. I još fascinantnije je to da zapravo jednostavno čovjek je nakon par dana, nakon lansiranja ovog lijeka i tih studija koje su pokazale jako dobre rezultate, čovjek je preminuo. Ono što sad treba gledati po meni samo ko će preuzeti tu firmu. Znamo da je cilj te farma industrije liječenje, a ne izlječenje, ako mene pitate. I to se pokazalo nebrojeno mnogo puta. Ja se samo nadam da će se studija ovog lijeka i razvoj ovog lijeka nastaviti, jer stvarno ulaže puno nade u liječenje stanovništva i čovječanstva. Zamisli da možeš produžiti koju godinu života svojim najmilijima. Šta bi dao za to? Prvo što sam pomislio kad sam gledao ovu cijelu priču vezano za ovu firmu Telemir je to da se ljudi igraju ponovo u Boga i da ovo neće dobro završiti i da to ne može dobro završiti. Sad, da li je zbog toga skončao ovaj direktor te firme ili je tu jednostavno nešto drugo pitanje ili je tu nekakav drugi upliv, možda nekakve druge strane koja je htjela se možda domoći tog znanja, tehnologije, know-howa. Znamo da je u farma svijetu sigurno također ta velika kompetitivnost isto kao i drugim industrijama. Tu možda čak i najveće jer stalno izmišljavaju navodno nekakve lijekove, stalno izmišljavaju nekakve terapije. No, recite vi meni, zašto onda ako stalno izmišljavaju te nekakve nove stvari, zašto onda još nisu otkrili lijek za, na primjer, rak ili za neke teške bolesti poput srčanih bolesti, dijabetesa, Alzheimera, Parkinsa i tako dalje. Tako da u ove stvari kad vidim uvijek onako ne vjerujem, gledam sa skepsom i sa sumnjom i nekako mi je to sve nekako labavo. Čak i da je bila ova ampula koja produžuje znatno život i produžuje te telomere koji su u znanosti stvarno zaslužni za produživanje životnog vijeka. Nekako mi i dalje ta priča ne drži onda vodu. Poanta priče, sve novo što su otkrili, mislim da ništa novo revolucionarno oni nisu otkrili. Ako se vratite par tisuća godina unatrag i čak i u vrijeme Krista, razgovarao sam s jednim uglednim profesorom koji mi je rekao da se nikad nije otkrila ta tajna uskrsnuća. Imate primjer u biologiji, dakle u svijetu tih vinskih mušica, to možete pogledati, možete naći gdje god želite na internetu, gdje zapravo one iskrsuju, dakle one imaju tu mogućnost uskrsenja, znači da se ponovo rode nakon što umru. I imate također primjer vječnog života kod onih, ja mislim da se radi o onim, nije jeguljama, nego o, ja mislim da, kako se to kaže, onim, nije jellyfish, nego uglavnom morskim nekakvim glavonožcima, gdje također žive vječno. Mislim da je meduza je u pitanju. Međutim, te stvari nisu uspjeli aplicirati kroz modernu medicinu i sad ako jesu, kažem, postoje dvije varijante tog dvostrukog glumača, čak i ako jesu, tu tehnologiju su već preuzele globalne korporacije, nekakvi Black Rockovi, Vanguardovi i tako dalje, a u slučaju da ovo nije istina, onda je jasno jednostavno da se takva tehnologija još ne može ili neće nikad vjerojatno otkriti, jer ono što je jače od nas je jednostavno iznad nas i sila prirode i ta nekakva božanska snaga, tako da mislim da smo još jako daleko od ovakvih stvari. Kažem, i ako su bili blizu ove stvari, sigurno postoji nekakav dobar razlog zašto to nisu, kažem, otkrili. Vidjet ćemo dalji razvoj ove priče, jer
kažem, nisu htjeli, nitko nije htio stati na tom mjestu i ući u te cipele i preuzeti tu odgovornost na čelo firme i to je vrlo zanimljivo. Tko će preuzeti dalje ovaj projekt, tko će preuzeti vođenje ovog senzacionalnog otkrića, ne znam. Samo treba pratiti, dakle, trag novaca, ko će dalje ići zarađivati na ovome, onda ćete zapravo vjerojatno shvatiti o čemu se tu radi i zapravo koliko je ovo značajno ili nije. Eto, toliko od ove teme za danas. Lijep pozdrav i vidimo se u sljedećem podcastu. Naravno, lajkajte video i pretplatite se na kanal.